Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli na HDZ TV. Sportskim rječnikom rečeno, finalno odbrojavanje je počelo. Predizborna kampanja u punom je jeku. Izbori u Bosni i Hercegovini i ove godine su, čini se, kao i dosadašnjih, u nekom posebnom ozračju u kojem politički akteri na političkoj sceni predstavljaju svoje programe, ali isto tako često i udaraju ispod pojasa. Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine kao vodeća politička snaga hrvatskog naroda izašla je pred svoje birače i pred narod sa jednom nevelikom, rekao bih, knjižicom, ali sa svim najbitnijim sadržajima s kojima želi da se predstavi i koje žele da provede u sljedećem mandatnom razdoblju. Naš gost je predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine i kandidat za hrvatskog člana predsjedništva, gospodin dr. Dragan Čović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Kako ste? Odlično. Kako ide kampanja? Kampanja ide dosta dobro, pa je činjenica da smo napravili i prezentirali naš program i kodeks ponašanja, da smo ponovo pokrenuli program HDZ-ove televizije, internetske televizije, dovoljno govori o već spremnosti za utakmicu od narednih 30 dana. Ta utakmica će biti zaista vrlo zanimljiva, vidjelo se i u danima prije službenog početka same izborne, predizborne kampanje. Gospodine Čoviću, krenemo zapravo, reklo bi se, s jednim pitanjem svih pitanja, ravnopravnošću i konstitutivnošću naroda u Bosni i Hercegovini. Jasno i nedvosmisleno ste pozvali bošnjačke političke faktore i Bošnjake kao narod u cjelini da ne biraju Hrvatima predstavnike u tijelima vlasti, osobito u samom predsjedništvu gdje ste vidite tačno. Zapravo posljedice dosadašnje prakse su jako vidljive i analitičari upozoravaju da je to jedna avantura sa ogromnim ulogom. Možete li još ukratko pojasniti, odnosno taj vaš stav? Pa stav proizilazi iz prakse koju smo imali u proteklom vremenu, koji je jednim značajnim dijelom doprinio da narušimo do jedne mjere odnose između dva naroda na političkoj sceni. Siguran sam da mi nismo između naroda narušili odnose, ali to trebamo zaustaviti i vratiti u okvire Ustava, zbog toga smo mi stalno naglašavali ustavno domoljublje kao kategoriju, kako bi crpili ono što danas ima iz Ustava, dok ne bude neka novi oblik i preformulirana promjena Ustava, da osiguramo konstitutivnim narodima legitimno predstavljanje na svim administrativnim razinama vlasti. To je otprilike sažetak odluke Ustavnog suda koji govori o jednoj od apelacije koje je podnio dr. Ljubić. Iz toga smo ovih dana upravo kroz Hrvatski narodni sabor i ja kao predsjednik sabora i dr. Ljubić kao predsjednik glavnog vijeća uputili jedno otvoreno pismo svima nama i Hrvatima i oni koji ne promišljaju kao predstavnici Hrvatske demokratske zajednice i bošnjačkom i srpskom narodu, gdje duboko vjerujemo da avanturizam pokušaja ponovo nametanje rješenja, promišljanje jednom narodu u ime drugog naroda može odvesti u istinu nesagledive avanture i stoga mislimo da upravo je ovo na neki način povijesni trenutak jer smo svjesni da se istočno od nas transformiraju odnosi, zaokružuju se određeni profili društvenih uređenja. Neki bi želi da to prenesu na Bosnu i Hercegovinu, mi želimo očuvati Bosnu i Hercegovinu u sadašnjim vanjskim granicama, a da bi se to uspjelo, to moramo učiniti isključivo kroz legitimne predstavnike hrvatskog, bošnjačkog i srpskog naroda. Zbog toga ova poruka. Ja se nadam da će se ona čuti prije svega kod Bošnjaka. Glavni slogan vašeg predizbornog programa, odnosno izbornog programa, je zajedništvo kao ključna riječ, te razvoj i ostanak, odnosno opstanak, sažeto u jednoj riječi. U skladu s tim, na prvo mjesto apostrofirate gospodarski rast i razvoj, što je bilo za očekivati. Naravno, ukratko, koje su glavne odrednice kojima ćete se voditi kad je to pitanje? Pa dobro, jedna od 7 točaka je svako ekonomski razvoj. Pretpostavka da mi sutra možemo govoriti o demografskom strateškom promišljanju hrvatskog naroda i ne samo hrvatskog naroda, da govorimo o jednoj unutarnjoj stabilnosti, da govorimo o europskom putu, da govorimo o braniteljima, o kulturi, obrazovanju i ekonomski razvoj. Imali smo jedno blago zaostajanje, mislim da možemo potpuno iznova pokrenuti taj projekat, sve je spremno u infrastrukturi, kad je u pitanju prometovanja, odnosno prometnice, brze ceste, autoceste. Tu je napravljena jedna priprema za neke 2 milijarde investicija u naredne 2 godine. S druge strane, nešto slično želimo raditi u energetskom sektoru. Znači, stvoriti jedan ambijent državu vladavine prava gdje ćemo snažno pozvati, to će biti moj zadatak i osobni, jer mislim da je to danas prevažno,
pozvati sve one koji žele investirati u Bosnu i Hercegovinu, da ono što danas rade recimo u Njemačkoj, investitori iz Njemačke, da je njima racionalnije da te investicije prenesu u Bosnu i Hercegovinu, da ti naši ljudi ostaju raditi ovdje, ali onda moramo pripremiti jednu čitavu administraciju i fiskalnu i svaku drugu, da oni to prepoznaju kao interes. Poziv sam po sebi ništa neće značiti, jer to je ta transformiranje, izmjena, značajna izmjena zakonskih rješenja, a njih je na stotine koji pokrivaju ovu oblast, i podzakonski akata. Znači, snažno potaknuti investiranje u Bosnu i Hercegovinu. A kažu, kapital je osjetljiva zvijer, kad brzo bježe ako nema stabilnosti i sigurnosti, osobito pravne, je li tako? Tako je, zato smo prvo pitanje kazali, kolektivno predstavljene. Ona daje apsolutnu stabilnost, vladavina prava s druge strane, i tu transformaciju moramo žurno načiniti. Pripremili smo je potpuno, a onda tu ne treba sumnjati uopće u zamah koji očekujemo od investitora i domaćih, a osobito izvana. Da, evo, posljedično gospodarskom rastu i razvoju ide, kao što spomenuste kratko, i demografska zapravo obnova, ali i ostanak mladih obitelji, stručnjaka i tako dalje. Neizbježni, zapravo vrlo važni dio vašeg izbornog programa je i ta točka, je li tako? Naravno. Ja sam ovih dana, i to ću nastaviti narednih 30 dana, imao već 3 ili 4 susreta sa gospodarstvenicima ili onima koji danas nose gospodarski, ekonomski život Bosne i Hercegovine, osobito među Hrvatima. I to ćemo ovih dana raditi u središnjoj Bosni, nedavno sam radio u zapadnoj Hercegovini, ovdje u Mostaru. Želim se sresti sa bar 200 do 300 najuglednijih gospodarstvenika koji bi nam tebe kazali što je njihov problem da bi još snažnije investirali. Kroz to da prepoznamo te zamke. Osnova svega je uistinu da rasteretimo sustav fiskalnih opterećenja za naše gospodarstvenike na jedan pravičniji način, s druge strane da idemo ka tome da se primanja, plaće mogu značajno povećati, a da opet akumulacija u našim fondovima bude otprilike ista, znači da je na oslabu s druge strane. To je reforma fiskalne politike, ona će do kraja omogućiti, a to je osnova svega, da ljudi ostaju ovdje, moraju se plaće dizati na mnogo višu razinu, primjerenu standardima koji očekuju mladi ljudi danas ovdje. Nedavno smo imali rasprave s našim liječnicima ovdje. Ne možete liječnika držati na plaći od 1000 maraka i očekivati da on ovdje radi i da to radi. Znači, na isti način razmišljamo svim drugim strukturama. Znači, želimo snažno dignuti plaće, a to će značiti snažno dizanje i mirovina i svega drugo što to prati, a prije svega moramo to uraditi kroz ovo elemente pravne države i fiskalne transformacije koje moramo žurno napraviti. Ne treba tu izmišljati toplu vodu, treba jednostavno vidjeti kako to rade najrazvijenije zemlje svijeta, potaknuti jednostavno na taj način razvoj. Znači, rasterećenjem realnog sektora. Apsolutno, bez toga nećemo uspjeti. Da. Mi mislimo da naša primanja uposlenika na različitim razinama, ovim tvrtkama, to smo i svi odreda kazali, mogu otići 20-30% gore, ali se mora onda rasterećenje gospodarstva napraviti za prilike isti odnos, i tada ćemo svi prijavljivati, tada neće biti one sive ekonomije, tako da opet što se tiče doprinosa, oni će biti u istom odnosu, možda čak i više, jer će biti veća odgovornost, a s druge strane dobit ćemo jedan novi zamah, jedan novi poticaj mladim ljudima da ostaju ovdje, pa čak i onima koji su otišli da prepoznaju potrebu da se vrate. Spominje se u jednom dijelu i stvaranje klastera, klasterizacija određenih grana gospodarstva. Imamo turistički klaster, imamo drvni, još neke. I u tom pravcu želite ići, evo ukratko, jel? Naravno, pazite, ako vi imate danas potrebu da na našem prostoru gdje mi promišljamo budućnost, turizam s jedne strane ima jednu svoju posebnu dimenziju, poljoprivreda s druge strane, a ovaj drugi dio industrije s treće strane, gdje je energetika i puno toga što danas nećemo o tome razgovarati, naravno, da onda ako sami gospodarstvenika stvara jedan ambijent, da je dobro da se uvežu. Sami ste kazali, drvni klaster već funkcionira nekoliko godina, ovih dana klaster metala i plastike, turistički klaster također, to je način kako ćemo tih ljudi dobiti poruku što je žurno bitno uraditi kako bi imali stabilnost u tim oblastima. Ja mislim da kao što imamo intenzitet razvoja u turizmu na razini 15% svake godine ovdje, osobito u Hercegovini, mislim da slično nešto možemo uraditi u poljoprivredi i u industriji. Da. Zbog ukupnih političkih odnosa u Bosni i Hercegovini, osobito nekih poteza pojedinih ranijih vlada, hrvatski branitelji su po mnogim pitanjima zapostavljeni. Podsjetimo da je nakon prošlogodišnjih haških presuda u dijelu BH javnosti pojačan nekakav javni diskurs i neki narativ o udruženom turčačkom pothvatu, gdje što posebno opterećuje odnose, rekao bih, i na ranjiviju populaciju. Čini se da je najvažnija
okretanja točka upravo vašeg djelovanja kada je ovaj segment u pitanju, namjera uspostave organizacijske jedinice Hrvatskog vijeća obrane pri federalnom ministarstvu, odnosno nadležno ministarstvo. Što će zapravo ta jedinica donijeti u tom smislu? Mi smo već potpuno spremni za oblast. Želimo zaštiti od kraja i dostojanstva branitelja i sve ono što se veže za domovinski rat. On je bio čestit, on je obranio poziciju i Bosne i Hercegovine, hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, i tu postoje dva pitanja koje treba na neki način zajedno promatrati. Jedno je status braniteljske populacije, materijalna primanja, njihova zaštita, socijalna i svaka druga, ali s druge strane pravna dimenzija o kojoj ste spomenuli. Još uvijek postoji snažan interes određenih grupacija da izvan pravnog sustava se procesuiraju braniteljske populacije. Ja sad govorim primarno o Hrvatskom vijeću obrane, ali na sličan način možemo govoriti o drugima. Zločina je bilo na svakom dijelu Bosne i Hercegovine i zločince na bilo koji način ne treba štititi. Svaka žrtva je žrtva i to treba biti do kraja uvažena kao tako. Ali to znači otprilike onda isto tako da nema političkih procesuiranja, a do sad ih je bilo. Da nema različitih mjerila zakonski kad je pitanje jedna, odnosno druga braniteljska populacija. I to je nešto što smo uzeli potpuno danas pod nadzor. Ja bih rekao da danas već teško ćete naći jedan sudski proces u kojem nismo u stanju poslati snažnu poruku pravičnosti toga procesa, uravnoteženja odnosa kad je u pitanju domovinski rat i korištenja potpuno identičnih pravnih, ali i svih drugih standarda, i uz to smo sve napravili ured, upravo Hrvatska demokratska zajednica kroz Hrvatski narodni sabor i određene odjele za pravnu pomoć našim braniteljima. Tako da više danas nemate nijednog branitelja koji je izložen takvom procesu, pa i ja sam osobno, a da ne može doći negdje obratiti se, vidjeti kako mu se pomoći, pogotovo oni koji nisu u stanju plaćati takav proces. To je jedna dimenzija. Ova druga dimenzija je tog materijalnog statusa naših branitelja. Tu radimo po vrlo jasnom standardu i tu nema nikakve politike do politike naših udruga, krovne udruge koje su okupljene vezajući se svoje djelovanje za domovinski rat, i oni stradalnici, odnosno obitelji poginulih i nestalih branitelja, HVIDRA, odnosno svi ranjeni dragovoljci, nositelji ratnih priznanja, zajedno su izabrali svoje predstavnike koji promišljaju kako mijenjati neka zakonska rješenja i u Bosni i Hercegovini, Republici Hrvatskoj, i iz toga onda izvlačimo najbolje. Znači aktivno su uključeni da participiraju? Ne, da su uključeni, oni vode taj proces. I naša politika, HDZ-a osobito, ali prenijeli smo i na čitav HNS, je politika tih ljudi. Tako da s te strane imamo jednu potpunu ravnotežu na svakodnevnu komunikaciju s njima, i s te strane nam niko ne može prigovoriti da politika nekako drugačije. Politika koju mi danas zagovaramo, kad je pitan domovinski rat, je politika naših udruga, naših branitelja. Među glavnim preduvjetima opće je poznato za razvoj određenog društva i države, kao i put u europske integracije, svakako jeste racionalna i učinkovita, efikasna, kako kažu, država, državna uprava, reformirana naravno, kao i sam teritorijalni ustroj. Jedna od vaših glavnih točaka također je u ovome programu, dakle, je pravne i sigurnosne politike, među ostalim je i sami preustroj, teritorijalni preustroj Bosne i Hercegovine. Što je točno vaš prijedlog? Pa mi smo, vi ste kazali, to je jedna tanka knjižica, mi smo znači napravili program koji je dostupan svakome da ga može brzo pogledati i pročitati, a on je opet proizvod jednog opširnog dokumenta koji govori vrlo jasnim smjernicama Hrvatske demokratske zajednice, koji smo do kraja prenijeli na Hrvatski narodni sabor zadnjih 10 godina. Kad je u pitanju preustroj Bosne i Hercegovine, vrlo jasno stajalište imamo. On će morati doći na dnevni red. Mi ga ne forsiramo, jer da bi se on desio, moramo imati slično promišljanje kod predstavnika druga dva konstitutivna naroda, zbog toga ono insistiranje na legitimnim predstavnicima, da bi zaštitili te vrijednosti, da one ne odemo u krim pravcu. Duboko sam uvjeren da naš ulazak u Europsku uniju neminovno će tražiti izmjene ustava, neminovno će tražiti unutarnje preuređenje koje će treba dati racionalni odgovor na mnoga pitanja. Ne možete vi i ova prethodna pitanja staviti na dnevni red u jednoj složenoj državi u kojoj imate ovako 5 razina vlasti s različitim nadležnostima, gdje za odluku treba nekad i godinu dana, umjesto da je donesete u roku 24 sata. S te strane mi smo ponudili vjerodostojno rješenje kao kontinuitet našeg promišljanja, to su 4 teritorijalne jedinice u Bosni i Hercegovini, ali to je prenos onog promišljanja od prije. I želili smo da ne ostane uskraćen ovaj program bez njega. Ništa novo nismo unijeli, znači, i to želimo komunicirati s našim prijateljima. Ja vjerujem da za neke 2 godine to će postati realnost i da ćemo morati stvoriti jedan ambijent. Jer što god danas kažemo, ja sam gledao komentare na ovaj naš program, većina medija, osobito iz Sarajeva, se dotakla isključivo tog pitanja, iako ga mi ovih dana uopće nismo raspravili, samo smo ga prenijeli iz dokumenata da bi poslali poruku budućnosti našeg promišljanja, osobito u naredne 4 godine. Da. Pa čak i nekih reagiranja drugih nekih stranaka,
konkretno iz Republike Srpske, koje kažu da je to zadiranje u teritorijalni integritet Republike Srpske i tako da, da nećemo tu temu saširiti, ali vrlo interesantno da su se svi naši nekako, čini se, osjetili na tu točku, a evo vidjet ćemo svakako vrijeme pred nama, očekujemo. Pa granice da, ili vanjske ili unutarnje uvijek su interesantna tema, vidite koliko je pažnje zauzelo danas u medijima, dogovor Srbije, i kad je u pitanju njeno unutarnje uređenje, odnosno Kosova s jedne strane, i to je jednostavno jedna neminovnost, ali želi smo zbog toga kazati, znamo što želimo i mi u Bosni i Hercegovini, i spremni smo za jedan takav prosim. Da. Hrvati u Bosni i Hercegovini su zapravo autentični, autohtoni, konstitutivni narod sa bogatom kulturom, tradicijom koju baštini već stoljećima. Naravno, tu je i polaganje zapravo velikog jednog, rekao bih, načina na koji se forsira i pomaže znanost, obrazovanje i kultura općenito. U tom smislu vi ste izašli također sa jednim sadržajem vezano za obrazovanje, znanost, kulturu pred birače. Što ćemo zapravo poručiti, što mogu očekivati posebno mladi od vašeg programa? Tu su naravno i mediji i šport kao veoma značajni segmenti života jednog naroda, jednog društva. Evo vidimo što znači kultura i u svijetu i u velikim narodima, na tako kažem. Pa dobro, vi ste kazali i nabrojali sve segmente koje smo mi stavili u jednu točku od ovih 7 programa našega. Naša baština, naša kultura je toliko bogata da jednostavno zanemariti bilo koji detalj iz njih bilo bi neodgovorno i prema našoj povijesti, a osobito prema budućnosti. I mladi ljudi moraju jednostavno napraviti komunikaciju s tim što mi stvarno jesmo. I obzirom da imamo jednu ogromnu baštinu, mi smo nju morali nekako strukturalno vezati i ugraditi u institucije Bosne i Hercegovine. Na tome već uveliko se radi. To je jedna dimenzija. Druga je edukacija, obrazovanje, znanost u cjelini. I ovih dana kad sam se obraćao mladim skupinama, ja sam rekao, njihova kompetentnost je osnova budućnosti ove države. Što znači, morat ćemo i odgojni i obrazovni sustav od najranije dobi pripremiti za 21. stoljeće, za digitalno doba koje je već tu. Znači, nemamo više nagađati da će ono doći. Ono je danas tu, današnja zanimanje koje mi imamo. I ono što će se desiti za 10 ili 15 godina neće uopće korespondirati jedno s drugim. Znači, moramo se za taj proces u hodu pripremati, moramo proizvoditi eksperte i stručnjake sukladno potrebama i našeg gospodarstva, vremena i našeg okruženja i uopće svjetskog tržišta. Mi smo do kraja otvoreni. Tako da sve smo to iskombinirali, ali društvo znanja je naša orijentacija. To je jedan imperativ koji želimo ugraditi i povezati, znači osnovno srednje obrazovanje i naravno naše sveučilište, jedino sveučilište na hrvatskom jeziku za kojeg mi vjerujemo da ćemo integrirajućim procesima koji sada dogovaramo postati najuglednija sveučilišna kuća ne samo u Bosni i Hercegovini. Da, to je već vidljivo po mnogim segmentima. Ponekad se zapravo čuju prigovori javnosti na socijalnu osjetljivost, na sustav zdravstvene skrbi, no s druge strane sveučilišna klinička bolnica, evo kao dio ukupnog djelovanja sveučilišta u Mostaru, koja je iznjedrila na posljedku i medicinski fakultet koji daje izvrsne kadrove, to se već vidi i u praksi, zauzmuje respektabilno mjesto u toj oblasti. Vi ste također u vašem programu obuhvatili i ovaj segment. Gdje se mogu očekivati poboljšanja? Jer uvijek poboljšanja negdje mogu postojati. Ne da mogu, ona su nužna. Tu ćemo praviti čitavu jednu reformu. I prije svega moramo osigurati jednu fiskalnu stabilnost koja će pratiti potrebe našeg zdravstva u cjelini. Zdravstva i socijalne zaštite u cjelini. Tako da naša ta solidarnost, socijalna osjetljivost u jednom dijelu koji se tiče zdravstva mora dobiti tu jednu novu dimenziju. Ovih dana smo imali jednu konferenciju koja je trebala dati odgovor ili malo educirati sve one koji nisu u zdravstvu da razumiju našu potrebu. Jednostavno, to smo mi, zdravstvo je ono što nama treba kao čovjeku da bi nam se produžio životni vijek i to ugodan životni vijek koji nećemo komunicirati iz bolničkog kreveta, nego radeći svakodnevne aktivnosti. S te strane, napravili smo sve pretpostavke. Dobili smo jedan modern, ako govorimo o bolnici, sveučilišni klinički centar koji je na razini vjerojatno najuglednijih u čitavom području jugoistočne Europe. Međutim, danas njega treba kvalitetno pratiti. I kadrovima, vi ste sad kazali, osnovali smo ili pokrenuli medicinski fakultet, ne medicinski fakultet, biomedicina, osim medicine, ima i zdravstveni studij, farmaciju, stomatologiju. Pazite, to je sad već jedan ogroman projekat.
Da nismo to uradili prije 15 godina, da nije bilo vidovit ljude, nas mi nije bi imali ovdje liječnika. Mi danas godišnje proizvedemo 40 do 50 naših liječnika, od kojih glavnina ide na specijalizacije i ostaju u Bosni i Hercegovini. Pa kad jedan dio i ode, što je logično, tržišna je utakmica iz različitih razloga, mi to možemo iskompenzirati. Međutim, društvo nije pripremljeno do kraja za takav, to je preskup projekat. Jednostavno, nove su tehnologije, traže svoje servisiranje, održavanje, traže edukaciju, liječnik se mora obrazovati svaki dan da bi to uopće uspio pratiti. To je onaj segment, mali segment cjeloživotnog obrazovanja, najbolje se ugleda upravo kod liječnika, kod naših specijalista, kroz njihove specijalizacije, subspecijalizacije. Da bi to sve išlo, moramo napraviti pravičan sustav koji će to adekvatno vrednovati i u tom smislu onda moramo imati ovaj element solidarnosti, jedne osjetljivosti prema onima drugima. Ja sam u svakom slučaju uvjeren da mi danas imamo pripremljen vrlo jasan program kojeg smo iskomunicirali i sa pacijentom s jedne strane, opet nama kao pacijentima, i s druge strane sa zdravstvenim djelatnicima koji nam daju tu uslugu. Vratimo se zapravo na malo širi kontekst. Bosna i Hercegovina je u statusu potencijalne zemlje kandidatkinje za članstvo u Europskoj uniji. Ljudi koji možda nisu upućeni, velika razlika među potencijalnog kandidata, pristupnice, zemlje pristupnice, to otvara mnoge druge stvari i tako dalje. Euroatlantske integracije su imperativ, rekao bih, svake ozbiljne politike bi trebao biti u Bosni i Hercegovini. Vaš mandat u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, ovom prethodnom, je obilježen s nekoliko važnih koraka u napretku ka Europskoj uniji, da i sad ne spominjemo, već su bili dosta u javnosti. Koliko je Bosna i Hercegovina zapravo blizu, odnosno daleko od statusa kandidatkinje, što otvara nove mogućnosti za zemlju, pristup fondovima, ovim strukturnim fondovima, izgradnji infrastrukture i tako dalje. Što zapravo želite? Koji su vaši sljedeći koraci u predsjedništvu po tom? Pa ako smo na nešto ponosni od zadnje 4 godine u vanjskoj politici, jesmo na taj naš put, euroatlantski put, osobito ovo kad je pitanje kandidat za Europsku uniju kojeg ste naglasili. Ja sam duboko uvjeren da Hrvatska demokratska zajednica i ja kao njen predstavnik smo dali najveći doprinos preko Republike Hrvatske, naših prijatelja u Europskoj uniji. Dobili smo mogućnosti da to prezentiramo na jedan kvalitetan, vjerodostojan način. I koliko je god bilo opstrukcije u samoj Bosni i Hercegovini, unutar politike prije svega, uspjeli smo u tome. Mi jesmo kandidati. Samo formalno nismo dobili papir. Uvijek za taj papir, da vi znate, je bilo da usvojimo izborni zakon. Da smo usvojili izmjene izbornog zakona u 4. mjesecu, mi bi danas bili i u partnerstvu za mir, znači napravili još jedan iskorak ka NATO-u, a svakako bi imali aktivacija mapa, a s druge strane bili bi kandidati za Europsku uniju. Ja čak mislim da ćemo mi u ovom sazivu Europskog parlamenta, njihovi izbori su u 5. mjesecu, ako bi uspjeli napraviti vlast. Naime, dobijemo legitimne predstavnike Hrvata, Bošnjaka i Srba nakon ovih izbora. Vlast se može napraviti do kraja godine, tada možemo ponuditi, to smo već iskomunicirali s njima, Europskoj uniji u njihovoj kampanji da on to vrednuju kao i njihov uspjeh, da dobijemo kandidatski status. Ali da se odmah vratim na vaš ključni komentar, to ništa ne znači. Neki su kandidati već po 15, 20, 30 godina, što znači to je samo jedan korak, jer priznanje da pratite jednu smjernicu, da se želite priključiti tim standardima, a onda dolazi tek težak zadatak kojeg sam ja uvjeren da možemo uraditi zajedno sa Srbijom i Crnom Gorom kao naša dva istočna susjeda, jer sve projekcije govore, ako se ništa ne naruši na ovim odnosima u sigurnosnom smislu stabilnosti, da bi u narednih 4 do 5 godina ovaj dio Europe postao dijelom, potpuno postao dijelom Europske unije. Zato ne smijemo zaostati na bilo koji način. Naravno, na Bosnu i Hercegovinu ne možemo promatrati izvan regionalnih pa i globalnih. Ni slučajno, izdvojeno. To je jednostavno neinteligentno, rekao bih. Ono što je važno je da je Bosna i Hercegovina trenutačno poprilično u fokusu međunarodne javnosti. Međutim, ono što je svakako, čime se operira u javnosti, jeste turski utjecaj, ruski utjecaj, zapadni utjecaj. Mi smo svega toga zapravo donekle svjesni. Ono što nas zanima, zapravo otvaraju se neka pitanja izmjene granica. Evo, aktualno je Kosovo, kao što malo prije spomenuste. Strah od domino efekta po nekim analitičarima i tako dalje. Dakle, vrlo važno je pratiti, odnosno razvijati jednu snažnu integralnu vanjsku politiku koja će profilirati prije svega interese Bosne i Hercegovine u suglasju sa
i zemljama regije, ali i globalnim nekim silnicama. Što su zapravo vaši vanjsko-politički prioriteti kad budete član predsjedništva Bosne i Hercegovine? Pa prije svega, ovo je naš euroatlantski put. Uh-huh. Već smo ga pojasnili. Ja mislim da ćemo, kažem, kandidatski status imati svakako iduće godine, jer smo ga pripremili, partnerstvo za mir također, a onda moramo pratiti globalna dešavanja. Dolazak od predsjednika Trumpa za predsjednika, mnogi odnosi na najglobalnijoj razini se vidno promijenili, ne samo u sigurnosnom segmentu. Uh-huh. U političkom, onda se evo na kraju zadnjih možda pola godine ili godinu dana vrlo jasno vidi kad je u pitanju trgovina i na ekonomskom planu. Nije to samo Sjeverna Koreja u tom dijelu, to je odnos prema Rusiji, to je odnos prema Turskoj, pazite, to je jedan potpuni zaokret ovo što radi predsjednik Erdogan u odnosu sa Sjedinjenim Američkim Državama. Da. Turska je članica NATO saveza, pogledajte kakve aranžmane danas imamo. Turska kupuje to je nešto što je prevažno i pogledajte ovih dana Sirija opet tema. Jer Sirija se danas koristi kao jedan poligon gdje se trebaju riješiti ta nadmudrivanja politička Čurište Evropa. Čurište nekih globalnih tako interesa, da. Iako gledate s druge strane, to nema smisla. Međutim, ima. I bolje da mi razmišljamo taj način, ne do bog, da pozicioniraju ovaj dio jugoistočne Evrope kao mjesto gdje se trebaju razračunavati veliki. I zbog toga u našem vođenju vanjske politike vrlo jasno. Zapad je jedina orijentacija Hrvatske demokratske zajednice i hrvatske politike u Bosni i Hercegovini. Znači, euroatlantske integracije, to snažno komuniciramo sa sadašnjim predstavnicima u Europskoj uniji, sa gospođom Merkel, s kojim redovito imamo komunikaciju, i tu je Hrvatska jedan, ja bih rekao, centar, preko koga većina tih aktivnosti je i predsjednika Plenkovića, pratili ste ovih dana, bio je u Berlinu, razgovarala se opet o Bosni i Hercegovini, predsjednica. Znači, nastojimo s te strane vrlo jasnu poruku poslati u vanjskoj politici. Mi smo mali čimbenik da bi nešto bitnije utjecali. Ali moramo biti obazrivi da na bilo koji način narušavanje odnosa oko Makedonije, rješenje to pitanje, pogledajte, Makedonija snažno pritisnuta, želi se do 5. mjeseca iduće godine dati jedan poseban status kad je u pitanju Europska unija i primiti je u NATO savez. Onda mi faktički jedini ostajemo, Crna Gora to već je, Grčka to već je, Albanija to već je, znači Hrvatska, ostali smo samo mi. Znači moramo to pratiti na jedan vrlo mudar način, štiti ono što jest naša domovina Bosna i Hercegovina, i to ću ja stalno naglašavati u legitimno predstavljanje. Ne smije nam se desiti da se pojave dvije suprotstavljene strane koje će upravo koristeći interese jedne ili druge strane, nekad Turske, a nekad Rusije, narušiti odnos u Bosni i Hercegovini. Jedini element stabilnosti je upravo vođenje hrvatske politike za interes domovine Bosne i Hercegovine. To je element stabilnosti Bosne i Hercegovine. To je naše promišljanje vanjske politike. Dobar odnos prije svega sa svojim susjedima, Crnom Gorom, Srbijom, Hrvatskom. To ja snažno komuniciram i prije 2 mjeseca sam bio i s predsjednikom Crne Gore, Srbije, Republike Hrvatske. Odmah nakon izbora, to sad nećemo rad, napravit ćemo jedan zajednički sastanak na 4 ove države, da dogovorimo ta kretanja koja bi trebala osigurati uvijek jednu unutarnju stabilnost, prije svega u Bosni i Hercegovini. Svakoga je strah Bosne i Hercegovine. Uvijek su probleme išli iz Bosne i Hercegovine. Sad to je ono što mi čuvamo. Očuvati hrvatski narod ovdje kao konstitutivan, jednakopravan, kroz legitimne predstavnike, osigurati i apsolutnu stabilnost Bosne i Hercegovine. I s te strane hvala i našim susjedima, jer u značajnoj mjeri razumije ovo što ja govorim. Gospodine Čoviću, na kraju, evo, iscrpili smo najvažnije, rekao bih, pitanja. Jedna vaša za ovo prvo javljanje u HDZ televiziji, poruka ljudima, gledateljima i biračima. Pa evo, prije svega kad je u pitanju naša televizija, Hrvatska televizija, internetska televizija, portal koji smo otvorili zajedništvo ovih dana, koristite ga. Preko njega ćete dobiti sve relevantne informacije, dobit ćete ono što je aktuelno na razini dana što se dešava, a s druge strane dobit ćete istinitu informaciju. Danas je globalno internetsko doba, ti digitalni alati omogućavaju puno, puno dobrog za nas, ali i puno toga da vas odvedu u krivom smjeru, da vas dezinformiraju. Mogli ste ovih dana naslušati se poruka koju mi nikad ne demantiramo. Da se ja sastao sa nekim obavještajcima, ruskim, sutra nekim drugim, znači neko vam gurne tu informaciju i trebali trčati onda dezinformirati javnost, neku drugu, na drugi način. Znači, ne ulazim u to, obraćanje moje javnosti je vrlo jednostavno. Iskoristim ovih 30 dana. Prije svega, hrvatskim glasačima, HDZ-ovim glasačima, glasačima Hrvatskog narodnog sabora, naše političke opcije, informirajte se o našem programu, kodeksu ponašanja, to iskomunicirajmo snažno narod 30 dana, ali to svoje znanje, vjerodostojnost naše politike preneste i na sve one koji možda drugačije razmišljaju. Jednako tako poruka Bošnjacima i Srbima koji smo slali ovih dana. Moramo ovih 30 dana jasno prepoznati što je naš stvarni cilj i kako osigurati stabilnost Bosne i Hercegovine i izbjeći dezinformacije. Obzirom ćemo imati još ovakve obraćanja, danas neću govoriti zaštite na izbore i tako dalje, bit će vremena, bar 2 ili 3 puta to uradim, a danas je bitno da ovaj program svi do kraja prepoznaju
kao nešto što nosi dobro i hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini, znači to je Bosni i Hercegovini. Evo, molim vas da s pažnjom odvagate ili ocijenite one koji ništa drugo ne rade nego analiziraju ovo što mi radimo, a uđite do kraja u naš program, doćemo do svakoga od vas pojasniti neke detalje kako bi razumjeli zajedno mogli graditi svoju stabilnost u Bosni i Hercegovini i očuvati hrvatski narod u Bosni i Hercegovini kao konstitutivan i jednakopravan. Želimo vam uspjeh u kampanji, da se ne umorite, da bude sve dobro, da se opet uskoro vidimo na ovome mjestu. Hvala vam i sretan put po ovim gradovima, mjestima gdje se susrećete s ljudima i obrazlažete ovaj program. Pa evo, kao što kazali, ovo je treći dio naše kampanje koji je formalno po zakonu ovih zadnjih 30 dana, već mi 5-6 mjeseci radimo, nema umora, se smijemo umoriti. Svaki dan smo na 3-4 različite lokacije jer upravo za ostatak u ovom našem kanalu na hrvatskom jeziku i uopće medijima kompenziramo tom direktnom komunikaciju s našim ljudima i ja se veselim da ću mnoge prijatelje sresti jer ovo nije dio samo kampanje, mi kampanju vodimo 4 godine, ja sam u svakoj od naših sredina godišnje po 2 ili 3 puta. Hvala vama na pozivu i siguran sam da će biti prigode da još neke tema iskomuniciramo narednih 30 dana. Apsolutno, hvala još jednom. Dragi gledatelji, hvala i vama za pozornost. Pratite i dalje sadržaje HDZ televizije i naravno 7. listopada se vidimo na izbornim mjestima. Doviđenja.